Dobar dan i lijep pozdrav gledalcima i pratiocima mog kanala. U ovom današnjem videu ću snimiti koliko snagu vuče jedan računar kompletan. Razlog ovome je što hoćemo da formiramo jedan novi kabinet informatike sa 10 računara, pa da vidimo mogućnost napajanja, pošto imamo u tom kabinetu već dvije utičnice, da li bi one mogle da podmire ovu snagu. Isključit ću iz ovih utičnica ovaj računar, prebacit ću na ovaj, priključiti na wattmeter i izmjerit ću kolika je to snaga. Upotrijebit ću napravljenu maketicu za 4 paralelno spojene utičnice i vodičima koje ću spojiti na wattmeter. Znači ovdje mogu sve utikače spojiti, a na ovo je za jednostavnije vježbe gdje je samo jedno trošilo, ovdje ću znači imati nekoliko, a ovdje ću napajanje dovesti na vanjske, uključiti instrument. Kod ovog instrumenta podešava se nula, tu je. Uključit ću ga, na wattmetre sam stavio, do 2000 W, ovdje sigurno ima manje. Uključio sam sve vodoje koji su bili i tamo uključeni i evo uključujem računar. Evo, računar je uključen, sad ću pokrenuti neke programe. YouTube, pa Google, pa ću otvoriti neka dokumenta. Snaga se mijenja, ali vrlo malo, praktično ide i gore i dole. Da li to zavisi od naponskih prilika ili od ovoga? Evo, otvorio sam i... Evo, otvorio svoj kamar. Znači, neki su govorili nije ni 300 W, nije ni 400, ali evo nije ni 100 W, znači 80. Gore dole W. Evo da pokažem da je tu. Znači,
Ovdje sam uključio cijeli računar, znači preko wattmetra. Tamo je uključeno. Sad je opet pala. Znači negdje preko 100 wati nije bilo. To bi bilo sve. Doviđenja.